Luka, ovo je projekt koji se bliži završetku, ali bez ključnih elemenata koji su prvotno najavljeni. Na posljednjoj održanoj sjednici Županijske skupštine raspravljalo se o prvoj fazi izgradnje luke. Vijećnika Mosta Milana Perišića zanimalo je zbog čega nisu započeli radovi na izgradnji lukobrana u Omišu. Ravnatelj Lučke uprave Splitsko-dalmatinske županije Domagoj Marojević odgovorio mu je kako su bili primorani odmah prijeći u drugu fazu zbog složenosti radova. To je, što se tiče lučke uprave, bila intencija da se prvo gradi lukobran, međutim geoistražnim radovima utvrđeno je da na dubini od 40 metara nema tvrdog tla i mi smo se odlučili odmah graditi drugu fazu luke u Omišu, koja je jedna šetnica duga nešto više od 350 metara, koja će služiti kao sezonsko privezište u nautičkom dijelu luke. Gradonačelnik Omiša Ivo Tomasović objasnio je kako su radovi zahtjevni i u građevinskom dijelu i u financijskom. Tokom izvođenja radova, pošto se radi o jednom dosta muljevitom tlu, dakle, trebalo je dodatno učvrstiti dno, izvršiti dodatne radove na pilotiranju, to je izazvalo naravno neke dodatne troškove. Znamo da je ovo jedan, prilikom potpisivanja ugovora sa ministarstvom, dakle, Županijska lučka uprava je potpisala ugovor prije neke nepune tri godine, i to je jedan od najskupljih projekata Županijske lučke uprave, kada je upravo zbog tog nezgodnog terena. Radovi su započeli 2021. godine, a očekivani završetak je u travnju 2025. Vrijednost ovog projekta je 13 milijuna eura, a od toga je oko 7 milijuna iz europskih fondova. Tim završetkom tih radova bit će završena jedna od ovih faza. Nakon toga Hrvatske ceste isto sada provode natječaj za izvođenje radova za ispravljanje iskrivine i uređenje prometnice prema Domu zdravlja. Dakle, završetkom novog projekta grad Omiš će prvo dobiti jednu novu, potpuno drukčiju vizuru, a otvorit će se i brojne mogućnosti za lokalne brodare i isto tako postići će se povezano sa otocima, tako da imat ćemo nešto sasvim puno bolje i ljepše. Planira se uvesti i nova linija Omiš-Postira. Pa završetkom radova na izgradnji luke u Omišu osigurali bi se uvjeti za uvođenje linije između Omiša i Postira kako bi se povezao kopno sa otokom i to je bio jedan od uvjeta za financiranje iz europskih fondova i nadamo se već završetkom radova i početkom iduće sezone da će ta linija biti uvedena. Razmišljamo možda i o proširenju te linije, ali to do kraja godine sigurno nećemo moći realizirati. Bez obzira na prepreke i probleme s kojima su se susreli, radovi teku prema predviđenom. Za sad je odrađeno oko 80%, a trenutno se radi zapadni dio obale.